Evo me u mjestu Stara Šujica. Ovdje sam zastao da vam pokažem ljepotu prirode. Znači, ovo je crkva Svetog Ante Padovanskog. A najviše sam stao da vam pokažem ovaj prekrasan dvorac. Vidite, on je u veoma dobrom stanju očuvan. Najvjerojatnije ga neko održava i tu stanuje. Pogledajte, znači, na njemu piše dvorac Stara Šujica. Mada ja mislim da je to frankopanski dvorac, ali eto, nećemo sad. A ovo je ovdje moj bicoš. Vidite kako je lijepo taj dvorac očuvan. Milina. Znači, ja sam u Staroj Šujici.